Sad ću vam pokazati kako bi izgledao stolac skiciran. Ali recimo da ga crtate stojički. Znači da nam u onom prvom videu smo imali sjedište koje je bilo u očištu, odnosno u ovoj tu liniji, koji je ujedno i horizont. I dalje ćemo zadržati ove dvije točke nenogla na horizontu, jer one uvijek idu u nekakav periferni vid, odnosno nekakav kraj pa se nalazi na horizontu. Ćemo si povući jednu središnju okolnicu. A ovaj puta je naše očište, odnosno horizont, iznad sjedišta. I ove sve linije uvijek idu u te dvije točke nenogleda. I sad recimo da imamo i stol na kojem stoji ovaj naš stolac ili neku podlogu, to bi ovako prilike izgleda. Što ste bliže zapravo objektu koji crtate, to će vam perspektiva biti naglašenija. Ovako bi to izgledalo da ste tu kod ovog čoška na recimo 20-30 cm, ali da stojite.